U ovom praktičnom primjeru pokazat ćemo vam kako personalizirati tri početne stranice pomoću widgeta. Dulje pritisnite jedan od postojećih widgeta. Ili u kontekstualnom izborniku odaberite Promijeni početne stranice. Personalizirajte tri početne stranice pomoću widgeta prema svojemu izboru iz biblioteke. Za brisanje widgeta pritisnite križić u zoni pregleda i potvrdite brisanje. Za dodavanje widgeta pritisnite potreban widget, a zatim ga povucite i ispustite na prazan prostor jedne od tri stranice.